Poštovani slušatelji, sve vas lijepo pozdravljam na početku ove zvučne lekcije. Moje je ime Ivana Vuković i danas ću vam u okviru kolegija Metodika nastave književnosti govoriti o članku Snežane Božić naslova Obrada motiva smrti u nastavi književnosti. Ova mi se tema učinila vrlo zanimljivom s obzirom na to da se u književnosti motiv smrti često pojavljuje, ali ga mnogi smatraju neprimjerenim ili mu ne znaju pristupiti na valjan način. Da je motiv smrti u književnosti zaista nerijetko prisutan, svjedoči i činjenica da se pojavljuje u mnogim lektirnim dijelima, kao što su to na primjer Zločin i kazna, Dnevnik Anne Frank, Čvrsta drži džojstik, Stranac i slične, ali i bajkama koje su namijenjene djeci još u ranoj dobi, na primjer Crvenkapica, Ivica i Marica, Snjeguljica, Vuk i sedam kozlića te ostale. Možete li se prisjetiti još kojeg književnog dijela koje ste čitali u osnovnoj ili u srednjoj školi, a da se u njemu spominje motiv smrti? Naravno, primjerice Antigona, Hamlet, Romeo i Julija, Crni mačak, evo ta djela mi pravo padaju na pamet. Zahvaljujem kolegi na odgovoru. Kao što je to već poznato, književnost u nastavi ima spoznajno edukativnu funkciju, te je samim time jedan od najvažnijih alata za poticanje učenika na razmišljanje o višeslojnosti ne samo književnih djela, već i životnih faza, osobnih doživljaja, te općenito ispreplitanju književnosti kao fikcionalnog i života kao stvarnog, spoznajnog segmenta. Stoga slijedi pitanje za studente. Smatrate li motiv smrti u književnosti neprimjerenim? Ne smatram da je motiv smrti u književnosti neprikladan, ali smatram da treba postojati određena selekcija. Naime, mislim da učenici nižih razreda osnovne škole još uvijek ne bi trebali obrađivati sadržaje prožete tim motivom, dok učenici viših razreda osnovne škole, srednjoškolci, smatram da bi trebali proučavati djela koja sadrže motiv smrti, jer je smrt sastavni dio života i sastavni dio književnosti. A što se tiče motiva smrti u književnosti općenito, ja nisam veliki obožavatelj, ali tko voli neka slobodno čita ta djela i to je sasvim u redu. Književnost nema granica u tome o čemu može govoriti. Mislim da je smrt književna tema koliko i ljubav, preljub, ubojstvo. Dakle, u književnosti sve može biti tema i to je ljepota njena. Smatram da se u dječjoj književnosti treba smrt uvrstiti kao tema, jer djeca znaju da je smrt sastavni dio naših života, ali mislim da ju treba pokušati objasniti tako da je djeca lakše razumiju. Zahvaljujem kolegama na odgovorima. Osim u književnosti, motiv smrti može se pojaviti i u drugim medijima koji su učenicima svakodnevno dostupni. Pa tako mogu svjedočiti nasilju u video igricama, na televizijskom programu, a nažalost i u vlastitom životu, i to u zaista nekontroliranim uvjetima, odnosno nadzor odrasle osobe ili modifikacija motiva dječjem uzrastu ne mora biti i nije uvijek prisutna. Smatrate li stoga da je motiv smrti uveden na primjereniji ili kontroliraniji način u nastavi književnosti nego u, na primjer, filmovima? Smatram da kontroliranost i primjerenost motiva smrti u književnosti uvelike ovisi i o vrsti samog dijela koje se čita. Dakle, ako čitamo nekakav horor, jasno je da će motiv smrti biti veoma izražen, da će biti mnogo opisa smrti, jer je to jednostavno takav žanr. Ako opet čitamo nekakav ljubavni roman ili komediju, ne očekujemo baš da će motivi smrti biti tako opisani ili tako prisutni. Opet nekako smatram da sama ta primjerenost i kontroliranost motiva smrti u književnosti ovisi i o čitateljevoj mašti, dakle koliko je on sposoban zamisliti nekakve situacije, koliko je sposoban dočarati si nekakve opise i tako dalje. Rekao bih da to zaista zavisi od knjige do knjige, od filma do filma i od drugih umjetničkih vrsta. Mislim da možda više u književnosti, kada se govori o smrti i motivu smrti, postoji ta nekakva filozofsko nekako polje, dakle da se o smrti promišlja, da se više opisuje kako je ona utjecala na likove, općenito o smrti u čovjekovom životu. U filmovima recimo se to može također spomenuti, ali recimo dosta su popularni filmovi kao što su hororci ili takvi neki filmovi u kojima je smrt dosta
nekad prikazana i dosta grubo i morbidno, što je opet karakteristika tog žanra, a knjige mogu to imati ako su neki horor knjige. Dragi kolege, hvala vam na iskazanom mišljenju. Kao što je to već spomenuto, sama je smrt neizbježna prirodna pojava s kojom se ljudi svakodnevno susreću. Ona može biti vrlo bolna i njome se često vrlo teško nositi. Upravo je zato važno o njoj promišljati zdravo i zrelo, te joj pristupiti na način da ju kao koncept uspijemo razumjeti i time lakše podnijeti emocionalni teret koji nam ona donosi. U članku se također iznosi podatak kako su učenici uzrasta od 12 godina nadalje sposobni za zrelo shvaćanje ovoga pojma, a također i da učenici starije dobi iskazuju i zainteresiranost za razgovor i čitanje o njemu. Imajući u vidu sve navedeno, motiv smrti u književnosti zaista se može obraditi na kvalitetan način. Ne treba biti shvaćen kao mračna i tužna tema, već može pripomoći u osobnom razvoju učenika. Lekciju zaključujemo citatom pakistanskog pjesnika Muhameda Iqbala. Tvoje srce strepi od straha pred smrću i ti blijediš i od same pomisli na nju. Upoznaj sebe i budi uvijek promišljen, pa nećeš umrijeti ni kada umreš. Iz riječi ovoga pjesnika možemo zaključiti kako je promišljanje o smrti kao o strahu koji proganja svakoga čovjeka uzaludno, odnosno da se upravo u nastavi književnosti njoj može pristupiti na zdrav način, kojim se doprinosi tome da učenici zrelije shvaćaju što ona donosi, nauče prevladati stanja žalosti i uznemirenosti izazvana gubitkom voljene osobe, te se naravno ojačava i sposobnost empatije te komunikacije. Naposljetku, potiče se i svjesnost o prolaznosti života kojom učenike možemo motivirati na aktivnije i svrhovitije razvijanje vlastitoga identiteta. Slušali ste zvučnu lekciju koja se bavi motivom smrti u nastavi književnosti, inspiriranu istoimenim člankom profesorice Snežane Božić. Lekciju je u okviru kolegija Metodika nastave književnosti snimila studentica Ivana Vuković, a svojim odgovorima na postavljena pitanja u njoj su sudjelovali i studenti prve godine dvopredmetnog studija hrvatskog i engleskog jezika i književnosti Dario Kožić, Ana Gregorović i Ivan Vidić. Zahvaljujem kolegama na iskazanom interesu i suradnji, a naravno i svim slušateljima na izdvojenom vremenu. Srdačan pozdrav!